Dobro jutro svima. Evo, sinjašnji sastanak zatvoreni u Vladi Republike Hrvatske i odluka da se smjeni Abramović, koji je predsjedao sa HROTE-om, je samo pokazatelj da Vlada Republike Hrvatske pod broj 1 nema volje ni želje ići u promjene ove cijele koruptivne mreže i cijele ove koruptivne strukture, jer je zamijenjen čovjek jedini koji je čak i na Odboru za gospodarstvo, a i ranije, upozoravao na osnovu onoga što je MOST izašao u javnost sa samom aferom i izrekao, dakle, tko je bio taj koji je dobio taj plin kao zadnji korisnik. Takvu osobu se smjenjuje, a Vlada Republike Hrvatske još uvijek nije smijenila niti Barbarića notornog, niti je smijenila Šambića, za koje je sada vidljivo da je zapravo ove sve transakcije sa pravim vladarom i pravim premijerom Hrvatske, a to je Pavo Vujnovac, da su to elementi kaznenog dijela. To nije čak ni sukob interesa, to je eufemizam za tako nešto. Ovdje su elementi kaznenog dijela, ništa se nije dogodilo. Dakle, osim što Vlada Republike Hrvatske je nefunkcionalna, očito je također da su i premijeru Andreju Plenkoviću vezane ruke i da ništa ne može napraviti, nego da mora čekati migove od strane Pave Vujnovca, koji je očito po Plenkoviću zamijenio jedinog čovjeka koji ga je raskrinkao, a to je da je 2/3 našega plina završilo za 1 cent u rukama čovjeka koji to onda prodaje po visokim cijenama i zarađuje milijune i milijarde, a s time onda kupuje stanove koje onda prodaje po jeftinijim cijenama članovima uprave HEP-a. Dakle, ovo je sad samo situacija da imamo nastavak ove koruptivne mreže i strukture, da se ne ide u promjene, da zbog ovakvih situacija i se nalazimo na sivim listama u europskim agencijama kao jedina članica Europske unije za pranje novaca i za korupciju i da se to neće promijeniti i da ova Vlada Republike Hrvatske, nažalost, i dalje srlja u nove afere i u nove situacije koje ćemo mi kao MOST suprotstaviti i da ćemo dalje raditi na otkrivanju svih tih afera. Nama se javljaju sada svi ljudi jer vide da niti USKOK ne radi svoj posao, Državno odvjetništvo ne radi svoj posao i da kao saborski zastupnici u ovom trenutku jedini zastupamo interese građana. I da nam se javljaju ljudi i kažu da ne žele više raditi, pa tamo ima jako puno inženjera u tom HEP-u koji bi željeli raditi svoj posao. U zadnjih 30 godina nema niti jednog postrojenja koje je napravljeno. Ali se izvlače milijune i milijardi i to nema nikakvog epiloga. Dakle, ono što želimo upozoriti je da Vlada Republike Hrvatske na čelu sa Andrejem Plenkovićem, što smo već izrekli, odnosno sam Andrej Plenković, nije ništa drugo nego glasnogovornik u vladi Pave Vujnovca, koji je očito dao mig da se smijeni jedini čovjek koji ga je raskrinkao službeno pred javnost. I to je ono što je vlada jučer smijenila. Barbarić nije smijenjen, njegova vila se ne ruši, Šambić nije smijenjen, ali je smijenjen Abramović da bi se doveo neki lokalni čovjek iz HDZ-a koji će biti poslušnik, da bi se sustav energetike i dalje mogao manipulirati. A zašto se manipulira sustav energetike? Iz razloga što kroz njega prolaze milijarde. Eto, zato se manipulira tim sustavom. I stavit će se čovjek koji će kao i Šambić i Barbarić i svi ostali elemente sustava samo se klanjati i govoriti, odnosno prešućivati afere koje će se događati kroz taj sustav. Umjesto da se postavi konačno energetska regulatorna agencija HERA, da se tamo postave članovi upravi i ravnateljstvo koji neće biti na daljinski Barbarića i Plenkovića, da se postave čelnici HROTE-a, čelnici HOPS-a, da se postave, dakle, dobro, Plinacro još i u redu, da se promijeni čelna uprava HEP-a, nadzorni odbor i skupština, ministar gospodarstva koji je također odgovoran za to. Dakle, mi samo nastavljamo dalje sa manipulacijom energetike gdje će se proračunski novci naših ljudi krast na način kao što se kralo do sada. Kao klub MOST-a ukazali smo na 3 afere. Nijedna još nema epiloga. USKOK-a nema nigdje, Državnog odvjetništva nema nigdje, dakle, ostalih institucija, dakle, nema nigdje. A sve to koči jedna jedina osoba od koje sve kreće. Andrej Plenković, koji je čisti glasnogovornik u vladi Pave Vujnovca. I mi bismo voljeli da je na aktualac došao pravi premijer države, a to je Pavo Vujnovac.